Antena Zagreb. Halo. Dobar dan, gospođo. Da. Gospodin Lulek, ovdje zovem iz Hrvatskih voda, odjel za kanalizaciju. E ovako, imamo dojavu da je tu kod vas sinoć negdje na dijelu Vladimira Nazora ulice pukla ova glavna cijev od kanalizacije. Nije mi poznato. E vas mogu sad samo zamoliti za jednu minutu. Možete. Ako možete, gospođo, stat mi tu kod sifona gdje je glavna vertikala. Da. I samo ćete onda lagano hodat prema sudoperu, prema kuhinji. Da. I samo ćete mi na glas, kako hodate, brojat lagano korake, 1, 2, 3, 4. A ja ću onda njuhom locirat gdje je točno došlo do puknuća da možemo sanirat. Može? Može. Se spremni? Ok. Znači relacija sifon, sudoper. Dobro. I samo polako hodajte, molim vas. Dobro. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Možete sad lagano, samo se do 6. koraka vratiti. Molim vas, tamo mi je, mislim. 1, 2, 3, 4. Tu! Je li to onda bio 6. unazad? Da. Jel osjetite nešto možda, nekakav miris? Ne osjećam sad trenutno miris, ali već nekoliko dana ja sam osjećala miris u kupaoni. Mm. Ali nisam mogla odgonetnuti od čega. Mm. Ustanite tu i samo malo maknite slušalicu prema dole, okrenite. Jesam. Vratite slušalicu na uho. Halo? Da. Jeste tu? Je, gospođo, definitivno. Da. A sad samo, ako vam je problem, samo malo se sagnut na ovom istom mjestu, pa samo probajte pomirišat. Ne mogu, i kuhala sam brokulu i znate kad vam se ti mirisi u stanu pomiješaju, teško je to